Građani su komotni, mislim, što je normalno. Hrvatska treba biti apsolutno zadovoljna sa situacijom. To je jedno ljudsko, taj osjećaj, mi smo mali, ali morate se lišiti toga osjećaja. Morate vjerovati u sebe, vjerovati u ono što radite, a prije svega vjerovati što radi Hrvatska država za vas. To je dobar osjećaj. A Austrija, koja naravno ima svoje unutarnje političke probleme, i došla ih je rješavati gdje? U Republici Hrvatskoj. E, smatra se kad je dobro, dobro je. Ali kako je bilo u zadnjih 25 godina? Gdje smo mi bili? Koliko smo se borili? Ja se jutros ponovno čuo, imate pozdrav isto sa od doktora Dragana Čovića, idem pitati kako je? Kako je? Dobro je. A dobro je znači hvala Bogu da je dobro, a može biti još i bolje.